Ima 10 godina, na liječnike se već navikao, ali susret s neobičnim liječnikom iz daleke Indije bio mu je pomalo neobičan. Radio mi je kao odirao mi je tu žilu i jako je, kako da rečem, nije baš bolilo, ali malo se osjetilo. Drevna tehnika pulsne dijagnostike dolazi iz Indije. Potpuno je drukčija od onog što smo navikli od zapadne medicine. Suzana tvrdi da joj je pomogla. Moj problem je bio, znači, ja sam kratko spavala, dosta nemirna, imala sam problem sa kralježnicom, nogom, zatim sa probavom. To se izreguliralo. Ajurveda je kombinacija riječi i znači znanje o životu, a u nas je sve popularnija. Kako bi poboljšali svoje opće zdravlje, sve se više ljudi okreće alternativnim metodama. Ovo mi je drugi put da sam u Zadru, a bio sam početkom lipnja. Stvarno mogu reći da mnoge zanima Ajurveda. Iako radi po cijelom svijetu i svaka nacija ima specifične boljke, ovo su jedno od najčešćih koje tište Dalmatince. Nekad mi kažu da imaju problem s mentalnim zdravljem, mišićima, kostima, srčanim problemima, a po ajurvedskoj tehnici se pokušava zašto je tome tako i gdje je nastao disbalans. Bili u balansu ili ne, čini se da odmoći ne može. Bitno je samo tvrde nam ovdje doći otvorenog uma i učiniti promjenu.